Danas je održana 5. redovna sjednica Općinskog vijeća Goražde. Najviše vremena vijeća su potrošili na prijedlog odluke o davanju saglasnosti za profesionalizaciju predsjedavajućeg i zamjenika predsjedavajućeg vijeća, koja je naknadno uvrštena na dnevni red. Detaljnije u nastavku dnevnika. Najviše rasprave na današnjoj sjednici Općinskog vijeća Goražde izazvala je tačka dnevnog reda pod nazivom Odluka o davanju saglasnosti na profesionalizaciju predsjedavajuće Općinskog vijeća Goražde i zamjenika predsjedavajućeg. Ono što je interesantno, tačka ove odluke nije se nalazila na dnevnom redu današnje redovne sjednice, ali je naknadno uvrštena nakon što ju je predložila vijećnica LDS-a Lejla Aganspahić, a potom podržalo 14 vijećnika. To bi izazvalo dodatno opterećenje budžeta, za kako je načelnik općine Goražde Muhamed Ramović kazao dodatnih 500.000 maraka u mandatnom periodu od 4 godine. Ako ovo danas uradite, da znate vi i predsjednici savjeta i građani, da će nas godišnje negdje oko 150.000 koštati ta nova profesionalizovana osobe, predsjedavajući zamjenici, računate platu, paušal, prijevoz, topli obrok, regres, sve tu u tome. Sračunajte 48 mjeseci, puta 12, još imaju pravo godinu dana iza toga, ako želi, naravno, to je 60 mjeseci, to je 900.000, ako nije, jeste 750. Znate li vi šta možete uraditi za 750.000? Svoje mišljenje o prijedlogu ove odluke dali su predsjednik statutarne komisije Nedim Kunovac i predsjednik komisije za financije, budžet i administrativna pitanja Muamer Stovrak. Komisija za statutarna pitanja i propise je razmatrala ponuđenu odluku o davanju saglasnosti za profesionalizaciju predsjedavajućeg i zamjenika predsjedavajućeg općine Goražde, da je u skladu sa zakonskim propisima statuta i poslovnika općinskog vijeća, te isti predlaže vijeću za razmatranje. Komisija za budžet, administrativna pitanja i financije razmatrala je zahtjev za donošenje odluke o davanju saglasnosti za profesionalizaciju funkcionera i donijela je zaključak da ne može dati svoje mišljenje jer je pitanje suviše kompleksno, s obzirom da smo materijal dobili na samoj sjednici općinskog vijeća. Eventualno usvajanje odluke povećalo bi troškove budžeta u kom iznosu komisija nije mogla utvrditi. Svoje mišljenje o prijedlogu ove odluke dali su i pojedini vijećnici obrazlažući da bi ona bila pogubna za budžet općine Goražde. Mi ovdje danas na klupe bez imalo respekta prema ovom vijeću, bez poštivanja procedura koje treba poštovati kod predlaganja da se raspravlja u ovom slučaju veoma bitnoj tačci dnevnog reda. Što bitnoj? Pa bitnoj iz razloga što eventualnim donošenjem ove tačke dnevnog reda mi ćemo, ja sad ne znam tačno, ali otprilike jedno 400-500.000 maraka bi dali ovim ljudima koji bi eventualno danas ovom odlukom profesionalizirali. Želim da javno kažem ovdje da meni i vijećnicima Saveza za bolju budućnost Bosne i Hercegovine savjest ne dozvoljava ni pod razno da podržimo ovaj prijedlog. Obzirom da se radi o značajnom prijedlogu odluke, ispred kluba poslanika SDA i da obuća zatražila je pauzu u trajanju od sat vremena. U nastavku zasjedanja predlagač ove odluke Lejla Aganspahić predložila je zaključak po kojem se odluka o davanju saglasnosti za profesionalizaciju predsjedavajuće i zamjenika predsjedavajućeg vraća na doradu, u toku koje će se prikupiti mišljenja Komisije za budžet, financije i administrativna pitanja i Komisije za statut i propise općinskog vijeća. Zaključak je na kraju dobio potrebnu većinu. O ostalim tačkama 5. redovne sjednice Općinskog vijeća Goražde u sutrašnjem dnevniku.